sutra nas očekuje utakmica trećeg kola HNL-a protiv Rijeke na Rujevici. Odluka je bila prvenstveno moja da se ide na dan utakmice, pošto je utakmica u 21 sat, pa imamo dovoljno vremena, nije tako predaleko putovanje, od nekih 3,5 sata. Krenut ćemo ujutro imat ručak, u Opatiji dnevni odmor i dobro se koncentrirati i fokusirati na utakmicu. Što se tiče radnog tjedna, odrađen je čak iznad mojih očekivanja. Momci su nakon ova dva kola gdje nismo uspjeli rezultatski pomak napraviti odreagirali odlično. Ni u jednom trenutku nije se vidjelo da smo nešto psihološki potonuli, da smo ne znam, nekim problemima mentalnim. Svjesni smo da to nije izgledalo najbolje u prva dva kola. Usudio bih se reći da je utakmica protiv Dinama bila čak i pomak na bolje u odnosu na Osijek i to nam daje zalog za optimizam. I ovaj odrađeni mikrociklus prethodni, da idemo s pravom se nametnut u Rijeku, na Rujevicu, znači po pozitivan rezultat, a to bi bilo sve osim poraza. Što se tiče igračkog kadra, kompletirali se jesmo, praktički je samo van stroja Ivan Jalo koji je nakon povrede koljena zaradio neku virozu, na antibioticima je, a Ivan Krstanović i Stipe Bačević Grgić su priključeni u rad momčadi, znači treniraju s momčadi i bit će u kadru. Koliko će dobiti minutažu na utakmici, to ćemo odlučiti, imamo još danas trening popodnevni i odlučit ćemo kad ćemo s njima. Naravno neće početi utakmicu, ali u jednom periodu utakmice imamo glavu. Evo, hvala trener. Dario, tvoje očekivanje prvi sutrašnji utakmicu? Pa, sutra, kao što svi znamo, Rijeka, jako dobar protivnik, imaju kvalitetu, potvrđuju drugi niz godina, sad već imaju nego konstantno, posebno su nezgodni na svom terenu i sigurno da mi nismo zadovoljni sa ove prve dvije utakmice i da ako želimo napraviti tamo na Rujevici neki pozitivni rezultat, da moramo biti na svom maksimumu i da jednostavno moramo biti neko top level što se tiče neke želje, tijenja, koncentracija, a isto tako to neko tehničko i taktičko dijelo, a to je ekipa koja može kazniti svaku svoju grešku i mislim da imaju kvalitetu veliku i ponavljam, moramo biti jako dobri ako želimo nešto napraviti. Hvala vam, kolegi Zolicu. Dobro, Ivica, Rijeci ste dobro tu parirali doma, dva put nerješeno, što može nekako preslikati u Rijecu. Naravno da se može, to nam je cilj. I u prošlom prvenstvu smo pokazali da se možemo nositi sa najjačim momčadima. Uvijek ponavljam da tu Dinamo odskače od ostalog ostatka lige, klubova. Dakle, Rijeka, Osijek, Hajduk, to su sve momčadi koje jesu, imaju veći budžet od nas. Vjerojatno to determinira i kvalitetu igračku, ali ako smo mi pravi, ako ćemo dati sve od sebe, pogotovo mislim tu na planu agresivnosti, duela, da možemo parirati svakoj tih momčadi. I na Rujevicu idemo bez bijele zastave, poštivajući i kvalitetu Rijeke i njihov dosadašnji učinak, dva kola, dvije pobjede. Njihovo samopouzdanje koje je samim time poraslo nakon tih utakmica, ali idemo tamo bez bijele zastave. Dario, riječ bio o višem njegovom načinu vođenja momčadi, koliko ti tu nekim savjetima možeš pomoći u svom treneru? Pa, Igor je sigurno vrhunski trener, što pokazuju i rezultati koji sami govore za njega, da ima čovjek u 3 godine. 5 titula praktički je, stvarno vidi se i na ovoj Rijeci, malo je nekako drugačija Rijeka od one Kekove, gdje se vidi isto njegov rukopis, su oni malo nekako čvršći, onako kompaktni, stoje više u tom nekom defanzivnom bloku i onda izlaze i tu su jako, jako
nezgodni, imaju jako dobre igrače i tako da sigurno da on je jako kvalitetan trener i u budućnosti će to i ja vjerujem i na neku veću razinu pokazati. S obzirom na poraz protiv Dinama u zadnjem kolu, kakva atmosfera u slačionici? Pa što se tiče atmosfere, stvarno nismo potonuli, nismo ovoga, nemamo glave dolje jer jednostavno sami smo bili svjesni da imamo te uvodne utakmice dosta teške i jednostavno svi zajedno smo se skupili i jednostavno sami sebi rekli da moramo odreagirati na najbolji mogući način, a to je već u idućem kolu probati uzeti bodove, jer jedino tako ćemo sami sebi dignuti samopouzdanje i dignuti se kao momčad i to je jedini način da se vratimo na ono što svi očekujemo i što svi želimo. Sad ste i kompletni, Dima je dobio pravo nastupa, to ste također osjetili u kadru, jel? Pa je, kompletirat ćemo se kroz, znači, ovaj još dio prelaznog roka koji traje do 31.8. Svjesni smo toga da je teško odjednom uklopiti sve nove igrače, ali zato postoje treninzi, zato postoji trenažni proces i mogu biti siguran da ćemo iz utakmice u utakmicu biti bolji. Raspored koji je najteži mogući, ali treba nam potvrda rezultatska da bi ovo samopouzdanje koje smo i Dario i ja napomenuli da nije niti previše opalo, da se još više digne i da se dignemo i mentalno i psihološki još bolje, a to ne samo nam treba jedan pozitivan rezultat i siguran sam da će onda momčar još bolje djelovati na terenu. Naravno, kad se ti svi igrači uklope još bolje i u igre. Možeš samo, ako trener može razjasniti ovu priču o Čavušića, šta je tu bilo, šta nije bilo, da ste vidi njega htjeli, niste htjeli, kako je to sve ispalo? Pa evo, ja ću kratko se osvrnuti, znači to je momak koji je nama postao zanimljiv kao mlad igrač, perspektivan, 99. godište, nastupao je u trećoj ligi za Split. Procjena naša je da mu je trenutno u ovom trenutku potrebno 6 mjeseci ili godina dana rada na prvoligaškoj razini i da se onda tek može donositi neki daljnji sud oko njegove kvalitete. On ima potencijal, kvalitetan je, procijenili smo svi zajedno da u ovom trenutku je preveliki rizik plaćanje bilo kakve odštete za razvoj, tu se nismo mogli dogovoriti sa NK Splitom, gdje smo mi ponudili određena rješenja i opcije, oni nisu bili spremni za to i naravno, pošto nije naš igrač, na njemu je odluka da traži dalje sreću svoju i mjesto pod suncem u bilo kojem klubu on želi. Eto, kratko, najkraće. Hvala.